Tijekom prošle školske godine provodili smo međunarodni e-twinning projekt Let's Live Sustainably, živimo održivo. Cilj projekta bio je senzibilizirati učenike, učitelje, članove obitelji i lokalne zajednice za problematiku ciljeva održivog razvoja. U projektu je sudjelovao veliki broj učitelja iz Europe i učenika u dobi od 6 do 14 godina. Realizirali smo ga provođenjem brojnih aktivnosti koje smo implementirali u nastavni proces tako da smo obilježavali važne dane u godini. Učenici su sudjelovali u brojnim humanitarnim i eko akcijama. Kreirali smo mrežnu projektnu stranicu, javni Twin Space s bogatstvom divnih primjera kvalitetnog rada, obrazovne otvorene sadržaje, digitalne knjige, video uratke, kvizove znanja, igre, escape room, virtualnu izložbu. Projektni partneri ostvarili su divnu suradnju, unaprijedili su svoj rad i stupanj ključnih kompetencija i vještina, a škole su postale još prepoznatljivije i osuvremenili su svoje kurikulume. Širenje mreže e-twinning učitelja u našoj školi dokaz je koliko naši djelatnici vole e-twinning. Nagrada Komet snažan je vjetar u leđa svima nama i poticaj za rad na novim, izazovnim, suvremenim e-twinning projektima.